U okviru 50. šokačkog sjela sinoć je u Županji upriličena večer pučkih pjesnika. Započela je otkrivanjem spomen ploče na rodnoj kući pokojnog Čika Đuke Galovića, jednog od najvećih pučkih pisaca, čije su mnoge pjesme, poput glasovite, odavno smo graničari stari, uglazbljene i radopjevane. U ovoj kući davne 1924. godine rođen je Čika Đuka Galović, doajen pučkog izričaja. Županjci to s ponosom ističu i hvale se svojim Čika Đukom, koji je unatoč tome što je život proveo u Drenovcima, Županju uvijek isticao kao svoju kolijevku. Kad su me prošli tjedan nazvali, rekli da će u sklopu šokačkog sjela otkriti spomen ploču u kojoj je rođen moj otac, bila sam stvarno sretna, što je to jedan podsjetnik. Zapravo i pored svih epiteta koji ga krase kao osobu i taj da je on zapravo Županjac. Županja je uvijek vodila računa o svojim istaknutim građanima, pa evo tako i ovo 50. šokačko sjelo smo posvetili Čika Đuki Galoviću. Tako da smo ove godine odlučili podići ovu spomen ploču. Koja će ostati kao trajni podsjetnik na čovjeka koji je pišući živio za svoju Slavoniju. Baš mi je drago što su ovi Županjci pripremili zbog toga što će ostati nekakva uspomena na njega. On je to zaista zaslužio jer ja iskreno ne poznajem još nikog koji je toliko volio ovaj kraj i koji je toliko, ajmo reći, živio baš ovako po slavonskim običajima. Došla je i Čika Đukina maca. Kaže, dirnulo ju je sve. Spominjao se njezin Đuka. Da, to mi je jako drago da su se sjetili i drago mi je bar da je to ovdje. Kod njegove dvije uvijek priču, kad je ona umrla, on se odmah razbolio. Jer je stisnula tuga Čika Đuku za svojom svojtom, pa je nakon tek 4 dana i on sklopio oči. No ostale su iza njega brojne pjesme, puno toga neprocjenjivoga. Na spomen njegova imena svatko tko je zaplovio pučkim izričajem staće u stavu mirno i učiniti naklon, jer je to Čika Đukino pero zaslužilo. Danas zbilja možemo biti ponosni na njegovo djelo i djelovanje i rađenje na našoj pučkoj kulturi. I u kojoj je u svakoj pisanoj riči, u svakom slovu šokačko srce i duša. Na večeri pučkih pjesnika, koja je uslijedila nakon svečanosti otkrivanja spomen ploče, pjesnici su došli sa svih strana, čak i oni koji su odselili davnih godina. No svoj kraj nisu zaboravili, te pišu o njemu kao Podgajčanka Katica, koja živi već dugi niz godina u Sloveniji. Prije 2 godine sam dobila od Ministarstva za kulturu Republike Slovenije zlatno priznanje za svoj književni rad i pohvalu Hrvatskog sabora kulture. Uz priznanja tu su i knjige koje je izdala. I tako bi mogli redom o svakom sudioniku ove večeri lijepo pisane riječi u kojoj se pjevalo Slavoniji kao ženi prema kojoj je ljubav nepresušna.